Poštovani gledatelji Šibaj TV-a, ja sam Mario Maroti i pred nama je još jedan puls Šibaj TV-a. Svjedoci smo jednog od najvećih infrastrukturnih zahvata u povijesti Šibenika koji nas je dobro inkomodirao i koji će potrajati još neko vrijeme. Ova faza projekta aglomeracije ugovorena je na 288 milijuna kuna, a više o njoj saznaćemo od direktora vodovoda i odvodnje Šibenik Frane Malenice. Dobar dan. Dobar dan. Evo na samom početku emisije da razjasnimo svima onima koji još razmišljaju o tome zbog čega se moralo kopati glavnu gradsku ulicu, ulicu Kralja Zvonimira, budući da su svi potrošači uz nju već i ranije bili spojeni na kolektor. Pa tu se radi uglavnom o vrlo dotrajalim instalacijama u samom trupu ceste, znači godinama, desetljećima u trup ceste Kralja Zvonimira nije bilo intervencija i mislim da je vrijeme bilo da napravimo kompletnu rekonstrukciju, odnosno da postavimo nove instalacije u sam trup ceste. Znači idemo sa kanalizacijom novom, odnosno kolektorom FI 1000, idemo sa vodom, sa plinom i telekomunikacijskim kablovima, odnosno DTK mrežom. Znači radimo kompletno, a grad u svojoj režiji sa posebnim natječajem radi završno uređenje nogostupa, javne rasvjete i tako. Tako da je to sad po meni jedna intervencija koja se događa jedan put u 50 godina i mislim da smo na dobrom putu da tu ulicu završimo već u svibnju i da to bude u prometu, odnosno da sve instalacije sa završnim uređenjima bude gotovo u 5. mjesecu. Evo ova faza kojoj svjedočimo ugovorena je krajem 2018. godine s domaćim konzorcijem, a od rujna smo, tako reći, cijeli grad je raskopan. Koliko je još dugo? Pa, projekt moramo završiti po ugovoru do 31.12.2021. godine. Nadam se po dinamici i po realizaciji mjesečna koju sad trenutno imamo, negdje cirka 10 milijuna kuna je mjesečna realizacija izvođača, što nam garantira da je to u rokovima i da ćemo projekt završiti, dobiti uporabnu dozvolu do 31.12.2021. godine. Znači radi se na 35 lokacija, u ovom trenutku u teh 5 komponenti, odnosno u 4 naselja i gradu Šibeniku. Znači intenzitet rada je podignut u odnosu na sam početak i mislim da već određene dijelove smo završili. Završili smo dio podsolarskog sa kanalizacijom, sad na Brodarici smo negdje cirka na 35% završetka, imamo nekakva uska grla, a to nam je u prvom redu izvođač u Zablaću koji kasni, koji nema dovoljno kapaciteta niti ljudi da drži dinamiku radova kao ostali izvođači iz konzorcija. Znači imamo četiri poduzeća, znači Sarađen koji gradi Jadrtovac i grad, vodotehniku koja radi Zagreb, koja radi Zablaće, vodoinstalacije Zadar radi podsolarsko i sjeverni dio od magistrale Brodarice i južno od magistrale do mora i otok Krapanj gradi vodoinstalacije Split. Znači to su uglavnom dobri izvođači, među najboljima u Hrvatskoj i mislim da oni daju garanciju da ćemo projekt završiti na vrijeme i kvalitetno. Već kod potpisivanja ugovora bilo je rečeno i dogovoreno je da se tijekom ljetnih mjeseci sa radovima prekine. Možete li sad u ovom trenutku recimo jamčiti građanima Šibenika da će do lipnja sve ulice koje su sada raskopane biti prohodne? Pa u to smo sigurni. Znači ulica Kralja Zvonimira će biti prije samog ljeta, znači maksimalno krajem 5. mjeseca po našoj dinamici, a možda i prije. Imamo Mariborsku ulicu koja nam je dugo otvorena, mislim da je sad sredinom ožujka će biti gotova. Imat ćemo još jednu intervenciju ovdje od Vanjskoga do Erste banke, taj spoj. To ćemo napraviti prije sezone. U sezonu moramo ići sa svim
završenim ulicama, govorimo o gradu Šibeniku. Imamo dio u Crnici, znači tih malih ulica. Da li ćemo preko sezone raditi, sigurno ćemo raditi na određenim dionicama, ali sa gradom moramo točno izdefinirati kolika će pauza biti vremenski i na kojim dijelovima, odnosno u kojim naseljima neće biti radova, a isto tako ćemo izdefinirati šta ćemo raditi i koliko i na kojim dijelovima koji neće bitno utjecati na turističku sezonu, odnosno na probleme u dijelu rada tih turističkih i ugostiteljskih radnika. Važan dio projekta aglomeracije je rekonstrukcija uređaja za pročišćavanje. Gdje smo s tim? Pa evo, upravo prije 20 dana završio je postupak javne nabave koji je trajao cijelu vječnost, cirka 1,5 dana. Imali smo produženje rokova, imali smo dopune, imali smo odluku pa žalbe, pa ponovo odluku pa žalbe. Evo, konačno DEKOM je završio svoj postupak, mi smo donijeli odluku, znači rekonstrukciju, izgradnju i rekonstrukciju postojećeg uređaja za pročišćavanje otpadnih voda ćemo početi vrlo brzo raditi, znači to je vrijednost 81 milijun kuna. Po natječaju je posao dobija Wassertechnika, njemačka firma, tako koja je gradila i uređaj za pročišćavanje u Vodicama, znači već imamo iskustva i dobra iskustva s tom firmom i nadamo se da ćemo u tih 1000 kalendarskih dana, koliko je predviđen rok za dogradnju i rekonstrukciju tog uređaja biti napravljen. Zbog čega smo išli u rekonstrukciju uređaja? Pa najprije naš uređaj je prva faza pročišćavanja, znači samo gruba i fina rešetka i mastolov, međutim sad imamo na biološki tretman otpadnih voda, znači to je kapacitet 67.000 ekvivalent stanovnika, znači radimo totalno druga tehnologija i nadam se da ćemo i riješiti one neugodne mirise koje smo imali tijekom ljetnih mjeseci. Što nas čeka u rujnu i kada će biti raskopane još, možemo slobodno reći, 3 žile kucavice Šibenika, ulice Matije Gubca, Jerka Makijeda i Stipe Ninića? Pa te ulice ćemo najvjerojatnije raditi na jesen i na sljedeću zimu. Još nismo napravili dogovor sa izvođačima, odnosno sa gradom Šibenikom, vezano za dinamiku i redoslijed. Znači, sad prije sezone vjerojatno nećemo uopće intervenirati u tim ulicama, ali znači sljedeća jesen i zima su i te ulice i to bi bilo na kraju još, znači ulica Stipe Ninića, Matije Gubca nam je najzahtjevnija u prometnom smislu i mislim da te dvije ulice kad riješimo sljedeću jesen i zimu, onda je to manje više intervencije u gradu su završene. Evo, pred kraj same emisije moramo se dotaknuti još jedne teme koja postaje aktualna. Naime, od 2023. godine, od početka te godine, planirano je da komunalna poduzeća koja se bave vodoopskrbom Hrvatskim vodama u buduće plaćaju količinu zahvaćene vode na izvorištima, a ne više količinu isporučene vode potrošačima kako je to bilo do sad. Dakle, problem je u stvari uočljivo gubitak u vodoopskrbnim sustavima. Kako mi s tim stojimo? Pa, mi smo u prosjeku Republike Hrvatske u smislu, znači naši gubici su cirka 50%, ima ih dosta koji imaju i više, ali i tako koji imaju, a mi smo u prosjeku gubitaka kod javnih isporučitelja na 50%, znači intencija zakonodavstva i ministarstva da smanjimo te gubitke na podnošljivih 25% na nekakav europski prosjek, međutim da bi to javni isporučitelji, odnosno vodovodi Hrvatske postigli, mislim da su potrebna ogromna sredstva ulagati u smislu sanacije cjevovoda da bi se to postiglo. Međutim, to je jedan postupak koji traži pripremu, koji traži izradu projektne dokumentacije i sanacije i mislim da će to trajati. Po vama rok od 3 godine? Sad je prijedlog vlade, odnosno resornog ministarstva, da se napravljen je prijedlog uredbe gdje bi se naknada za korištenje voda plaćala na iscrpljenu, a ne na prodanu vodu.
i da primjena krene od 1.1.2023. godine, međutim to je po meni nerealna. Grupacija će tražiti produžetak tog roka i jedan sasvim drugi obračun. Po ovom sad, po ovoj metodi, odnosno načinu obračuna, bi, na primjer, u konkretnom slučaju vodovod stajao cirka 10 milijuna kuna veće naknade za korištenje voda, što bi se prelilo na same potrošače, što bi značilo doslovice povećanje cijene vode sadašnjih sa 4 kune koje domaćinstvo plaćaju, da plaćaju 5 kuna. Mislim da je to po meni neprimjenjivo do tog roka i neprihvatljivo s aspekta mnogih vodovoda i nadam se da će doći do prolongacije ili do promjene načina obračuna. Sanirati gubitke u 3 godine, mislim da je to doslovice nemoguće. Saniranje gubitaka u stvari znači obnovu cijele mreže. Tako je, svođenje gubitaka na razinu 25% od iscrpljene količine vode. U ovom trenutku to je po meni, po našoj procjeni koju smo mi radili, to je investicija preko 100 milijuna kuna koja bi se trebalo uložiti u cjevovode, jer mi u ovom trenutku imamo sad preko 1650 km cjevovoda. Da. Znači, imamo područja, posebno Kistanjskog vodovoda koji smo preuzeli 2007. godine i Prominskog, znači to je izvorište na Miljacki gdje imamo gubitke od 80%. Tamo je velika mreža sa malom potrošnjom, sa vrlo malim brojem stanovnika na ogromnom prostoru koja je uglavnom od salonita i plastike, koja je doslovice u raspadajućem stanju i to bi trebalo... Imate li podatak koliki udio u tom gubitku vode imaju nelegalni priključci? Pa mi teško možemo izračunati koliko je krađa, takozvanih krađa, bilo sa hidranata, bilo sa bajpasima, spojevima pored, mimo vodobrojila. To nemamo procjene, ali naša je najmanja procjena je 5% da imamo takvih. Ima vodovoda gdje su krađe daleko veće, konkretno Zadarski vodovod ima puno veće probleme sa krađama, jer kod njih je i intenzivnija poljoprivreda i jednostavno valjda i tradicija. Krađe vode je kod njih dominantnija, tako da, ali ima i toga. I pretpostavljamo čak da je takvih do 5%. Evo, gospodine Malenica, hvala vam lijepa. A u očekivanju trenutka kada ćemo s ponosom isticati da je više od 98% kućanstava na administrativnom području Šibenika spojeno na sustav odvodnje i pročišćavanja, evo privodimo kraju još jedan puls Šibalj TV-a. Današnji gost bio je direktor vodovoda i odvodnje Frane Malenica, a s novim gostom gledajte nas sljedećeg četvrtka. Hvala vam što ste pogledali ovaj video, a ako vam se svidio, stisnite nam like i pretplatite se na naš kanal Šibalj TV. Naravno, pratite nas i na društvenim mrežama, na Facebooku i na Instagramu i do sljedećeg gledanja. Vidimo se!